Žetva pšenice na poljima Poljoprivredne korporacije Beograd završena je pre nekoliko dana. Iz Austrije na farmu Fruškogorske mlekare u Krušedolu dopremljeno 60 stalnih junica koje će biti podeljene zrenjaninskim stočarima. Specijalni rezervat prirode Zasavica obuhvata 1800 hektara i nalazi se oko rečice Zasavica, koja je dužine oko 33 km. Bili su ovo najvažniji naslovi za danas. Dobrodošli u još jedan Agrodan. Vreme je za dane maline, četvrti put za redom, 17. i 18. jula pod pokroviteljstvom opštine Arilje. Voće i sve za voćnjake, banke i osiguravajuće društva, proizvođači i kupci, mehanizacija i ambalaža, svi zajedno na danima maline. I još predavanja, takmičenja, nagrade, kulturno-umetnički program. Pozivamo vas da učestvujete ili dođete i upoznate prestonicu maline. Vidimo se u Arilju. Medijski sponzori, emisija iz poljoprivrede Agrodan i televizija Klik. Žetva pšenice na poljima Poljoprivredne korporacije Beograd završena je pre nekoliko dana, a prosječan prinos rekordan i iznosi 7,14 tona po hektaru. Ovakav prinos na poljima PKB-a nije zabeležen poslednjih 20 godina, a možda i od nastanka ističu u toj korporaciji i dodaju da bi prinos bio veći da nije bilo parcela koje su proletos bile zabarene, pa je rod sa tih površina manji. Bogat rod je ostvaren zahvaljujući primenjivoj agrotehnici, uvođenjem u proizvodnju prinosnih sorti i relativno povoljnim vremenskim uslovima u vreme nalivanja zrna, saopšteno je iz korporacije. Pšenica je požnjevena sa 3019 hektara, kvalitet zrna je odličan, a hektolitar 80,66 prenosi tanjug. Žetva pšenice krenula je 30. juna. Uslovi za žetvu bili su odlični. Ceo rod je smešten u silose. Nije bilo potrebe za sušenjem zrna. U žetvi je bilo angažovano 18 kombajna. Iz Austrije na farmu Fruškogorske mlekare u Krušedolu dopremljeno 60 stalnih junica koje će biti podeljene zrenjaninskim stočarima, za što je iz gradskog budžeta izdvojeno 17,8 miliona dinara. Farmu je obišao zamjenik gradonačelnika Zrenjanina Saša Santovac, koji je rekao da je to samo jedan od načina pomoći grada poljoprivrednim proizvođačima kojima će krajem jula biti podeljene junice. On je podsjetio da agrarni budžet grada Zrenjanina iznosi 426 miliona dinara. U planu je kupovina još 60 junice i na taj način trebalo bi da se podigne kvalitet stočarstva. Oni koji dobiju ove junice imaju obavezu da prvo žensko tele vrate gradu, a zatim će ono biti dodeljeno drugom stočaru, prenosi Radiotelevizija Vojvodine. Vlasnik Fruškogorske mlekare Sava Vrbajec, sa kojom je potpisan ugovor o uvozu goveda iz Austrije, rekao je da su kupljena izuzetno kvalitetna grla koja su u karantinu i urađena su sva potrebna ispitivanja. Krajem juna grad Zrenjanin sa 42 stočara potpisao je ugovore o dodeli 60 stalnih junica simentalske rase. Specijalni rezervat prirode Zasavica obuhvata 1800 hektara i nalazi se oko rečice Zasavica, koja je dužine oko 33 km. Rezervat se prostire u Severnoj Mačvi na teritorijama opština Sremska Mitrovica i Bogatić. Kao reka ravnice omogućila je opstanak brojnom i raznovrsnom biljnom i životinskom svetu. Na površini od oko 1 hektar napravljen je vizitorski centar specijalnog rezervata prirode Zasavica sa jednodnevnim turizmom i lepim vidikovcem, malom farmom i restoranom sa domaćim delikatesima, kaže Vuk Simić, stručni saradnik u rezervatu Zasavica. Posetioci ovde dođu, ovo je nekih 14 km udaljeno od Sremske Mitrovice, isto tako 16-17 od autoputa. Oni dođu ovde, onda malo uživaju u prirodi, vidite ima mesta za sedenje i napolju, imamo ovde restoran u kome služimo isključivo hranu koju proizvodimo mi ovde od autohtonih rasa, što podrazumeva gulaš od mangulice, podolca, magarca, onda kobasice, kulen, šunka i sve ostale đakonije koje se ovde spremaju od mesa, ponekad i ribu možemo da služimo. Nakon ručka organizovan je obilazak farmi i životinja. Postoje stručni vodiči i biolozi koji posetiocima pričaju o vrstama biljaka i životinja koje su ovde zaštićeni. Također, turisti imaju mogućnost da prošetaju i velikim pašnjacima. Imamo ovdje jedan ogroman stepski pašnjak koji je preko 300 hektara veličine i jedini je nikad uzoran pašnjak u bivšoj SFRI-a. I on tako stoji u komadu već 200-300 godina, na kome se napasa stoka, znači mogu da šetaju tamo, druže se sa magarcima, životinjama. Potom imamo u ponudi turistički brod koji pluta Zasavicom i vožnja brodom je nekih 40-45 minuta. Isto također sa našim biologom ili stručnim saradnikom koji im usput pokazuje vrste i objašnjava šta imamo sve ovdje. Prirodni rezervat Zasavica svake godine uvodi neke inovacije, pa je tako pre 5 godina napravljen autokamp koji je za to vreme postao jedan od 100 najboljih kampova u Evropi, a ukupno ih ima oko 27.000, što je veoma veliki uspeh. Također, napravljen je i terapijski vrt, kaže Simić. Mi stalno nešto smišljamo, evo recimo prošle godine smo smislili ovaj terapijski vrt ovdje koji imamo sa desne strane ulaza gdje će se na inkluzivan način djeca sa specijalnim potrebama recimo baviti malo hortikulturom, poljoprivredom, gajenjem biljaka, cveća i tako to. Ovaj rezervat prirode radi 365 dana u godini. Udarne sezone su proleće i jesen jer tada dolazi dosta dece na ekskurziju i u školu prirode, a preko leta dolaze uglavnom ljudi individualno ili u manjim organizovanim grupama. Ovog proleća Zasavicu je posjetilo više od 10.000 dece. U toku ove godine trebalo bi da budu završeni smeštajni kapaciteti pa će posjetioci moći da odsednu i više dana. A u nastavku emisije očekuju vas i sljedeće teme. Oni koji žele da nabave nova pčelinja društva mogu konkurisati za subvencije koje daje Uprava za poljoprivredu i razvoj sela Niša. Članovi udruženja pčelara Pčelica sastali su se i porazgovarali o distribuciji i prodaji meda. Organizacija za hranu i poljoprivredu Ujedinjenih nacija i Evropska unija do kraja jula obezbedit će novu pomoć malim poljoprivrednim gazdinstvima pogođenim poplavama. Kako je navedeno u saopštenju FAO, za pomoć se prijavilo više od 7.000 porodičnih gazdinstava koje se bave poljoprivredom i koja nisu prethodno dobila pomoć od Evropske unije. Drugi krug pomoći obuhvatit će 23 opštine koje su učestvovale u prvom krugu, ali i novih 6 opština prenosi akter. U saopštenju se podsjeća da su štete u poljoprivredi od poplava koje su u maju 2014. godine pogodile Srbiju procenjene na 228 miliona evra, a da je Evropska unija u saradnji sa FAO pokrenula program direktne pomoći malim porodicama poljoprivrednim gazdinstvima vredan 8 miliona evra, a u okviru fonda od 30 miliona koliko je Evropska unija ukupno izdvojila za obnovu od poplava u Srbiji. Oni koji žele da nabave nova pčelinja društva ili opremu za pčelarstvo mogu u narednih mjesec dana konkurisati za subvencije koje daje Uprava za poljoprivredu i razvoj sela Niša. Niška uprava će, kako se navodi u konkursu, pokriti 50% iznosa investicije bez PDV-a. Pčelari će za nova pčelinja društva ili opremu moći da dobiju minimum 20, a najviše 70.000 dinara. Pravo da konkurišu za ova podsticajna sredstva imaju oni koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, prebivalište u Nišu, najmanje 15 košnica i posjeduju minimalnu opremu za proizvodnju meda, prenose Južne vesti. Uslov je da i već nisu tražili subvenciju za istu namenu od drugih javnih fondova, kao i da su ispunili ranije obaveze prema zahtjevima finansiranim iz sredstava budžeta grada. Pčelari u Topličkom kraju zadovoljni su ovogodišnjom proizvodnjom meda. Članovi udruženja pčelara Pčelica sastali su se i porazgovarali o distribuciji i prodaji meda. Pčelara Dobrica Trmčić iz sela Mršelju u dvorištu ima oko 40 košnica. Od oko 20 košnica ima na Jastrebcu. Od nektara zavisi kvalitet meda. Dobrica trenutno vrca bagremo med koji preko udruženja Pčelica u Prokuplju ide za izvoz. Onda ćemo preko njih izvoz, dobijemo ambalažu, plaćanje po dogovoru, jer med je izuzetno kvalitetan ove godine. Lokalna samouprava prepoznala je značaj proizvodnje meda i uzgoj pčela uopšte. Iz tog razloga opština je ove godine raspisala javni poziv za nevladine organizacije i udruženja građana kako bi se pomoglo proizvođačima, kaže predsjednik opštine Prokuplja Mirolj Paunović. Naša dva udruženja pčelara na području opštine konkurisala na taj javni poziv i gdje smo im odobrili finansijska sredstva u iznosu od 250.000 dinara za kupovinu neophodnih lekova jer samo na takav način možemo da povećamo nivo proizvodnje, možemo da povećamo broj pčelinjih društava i taj trend, znači povećanja broja pčelinjih društava, odnosno broja pčelara na području opštine ćemo povećavati, jer postoji veliki interes i veliko interesovanje inokupaca za izvoz meda. Cena bagremovog meda sada je oko 5,20 evra, čime su pčelari veoma zadovoljni, a vrlo je moguće da će biti i veća. Pčelari često ne mogu da se dogovore sa poljoprivrednim proizvođačima oko prskanja kultura, pa zbog toga dolazi do pomora pčeli i velikih šteta. Međutim, ima i oni koji veoma lepo sarađuju. Što se tiče voćara, tu smo postigli dobru saradnju, jer su svi shvatili da prskanje u cvetu ničemu ne vodi, samo otrovanju pčela i imaju gubitka. Pogledajte voćnjak iza mene, to je star 30 godina, što nam kažu Krljomci, staro drvo, to je puno rodilo. Voćnjak ispod mene isto, koji se ne prska u cvetu, za primjer, to je rodilo, grane se lome. Verujte mi da se grane lome, kad su ostali vidjeli to, onda više u cvetu niko ne prska. Da bi se ova grana poljoprivrede razvijela, neophodno je raditi na saradnji pčelara i drugih poljoprivrednih proizvođača, dodaje Trmčić. Također, veoma je važno da se pčelari udružuju i odlaze na stručna predavanja, jer su razmenjivanje iskustava i učenje jedni od najboljih načina da se pčelarstvo usavrši. Na kraju reč dve i o vremenu u Srbiji i Republici Srpskoj. U našoj zemlji sunčano i veoma toplo. Posle podne na jugozapadu Srbije lokalni razvoj oblačnosti, maksimalna temperatura i do 38 stepeni. Prema Republičkom hidrometeorološkom zavodu, biometeorološke prilike mogu nepovoljno uticati na sve hronične bolesnike. Preporučuje se adekvatna zaštita od UV zračenja i boravak u hladovini. Narednih dana također sunčano i veoma toplo, maksimalna temperatura i do 39 stepeni, ponegde i 40. Početkom i sredinom naredne sedmice maksimalna temperatura kreteće se uglavnom oko 38 stepeni. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Agrodan. Do sljedećeg susreta, hvala vam na pažnji i prijatno.